Vodoopskrba i odvodnja Zaprešić preuzela dva specijalna vozila. Otvoreno križanje Avenije hrvatskih branitelja i ulice Ruševije u Zaprešiću. Proslavljen jubilej DVD-a Kumrovec. Gradnja novog dječjeg vrtića u Jakovlju zbog nedovoljnog kapaciteta. Poštovane gledateljice i gledatelji, dobar vam dan. Gledate podnevne vijesti televizije Zapad. Vodoopskrba i odvodnja Zaprešić preuzela je posljednja dva od četiri specijalna vozila iz programa aglomeracije Zaprešić. Radi se o vozilima za pražnjenje sabirnih jama, čija se primopredaja odvila u okviru projekta Za čisto i bistro. Dva specijalna vozila za pražnjenje sabirnih jama na području aglomeracije Zaprešić isporučena su Vodoopskrbi i odvodnji Zaprešić DOO u okviru projekta Za čisto i bistro. Vozila su vrijedna više od 3,7 milijuna kuna s uključenim PDV-om. Preuzeo ih je direktor Vodoopskrbe i odvodnje Zaprešić DOO. Ja bih se slobodno usudio reći da je to jedan od najvećih, ako ne i najveći projekat, infrastrukturni projekat koji je se radio na ovom području našem, barem u nekoj bližoj budućnosti. Ova dva vozila nabavljena su u okviru projekta poboljšanja vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Zaprešić, koji su financira Europska unija iz kohezijskog fonda. Isporučili smo dva vozila za sakupljanje te za pražnjenje sabirnih jama. Jedno manje vozilo pod navodnicima na podvozju sa dvije osovine, ukupne zapremine spremnika 7000 litara, podijeljenog na dva dijela, 1000 litara čiste vode i 6000 litara zmazane, te jedno veće vozilo sa podvozje tri osovine, ukupne zapremine 11000 litara. U ime grada Zaprešića primopredaji vozila prisustvovao je zamjenik gradonačelnika. Podsjetio je da je projekt aglomeracije Zaprešić projekt od gotovo 700 milijuna kuna. Od kojih 50% otpada na grad Zaprešić. Dvama specijalnim vozilima za pražnjenje septičkih jama zaključena je nabava opreme za održavanje i nadzor sustava odvodnje aglomeracije Zaprešić. Izgradnja infrastrukture tek je prvi korak u projektu, a dugoročni je cilj njezino očuvanje za naraštaje koji dolaze, zaključio je direktor Vodoopskrbe i odvodnje Zaprešić DOO. Križanje Avenije hrvatskih branitelja i ulice Ruševije u Zaprešiću od danas je otvoreno za prometovanje, što je bilo potrebno zbog početka školske godine koje se bliži i pojačanog prometa koji se očekuje na ovoj prometnici. Prometne gužve koje su se u posljednje vrijeme stvarale na križanju Avenije hrvatskih branitelja i ulice Ruševije od danas će biti puštene u promet. Dio ceste na kojem se radi na projektu poboljšanja vodoopskrbne infrastrukture aglomeracije Zaprešić i dalje će biti zatvoren za prometovanje. Aglomeracija se naravno nastavlja i dalje, ali znači sve ovo iza mene će biti magnuto i u raskrsnici će raditi naravno normalno koliko to može. Dalje će biti gužve, kao što znate počinje još malo škola, bit će više autobusa, voće novi vozni redovi, no to sve kad bude vrijeme, vlakovi također, ali ove gužve kakve su bile ovih dana bi trebale postati prošlost. Nakon puštanja svih prometnih traka na križanju Avenije hrvatskih branitelja i ulice Ruševije, omogućit će se nesmetan promet koji je potreban zbog nadolazećeg početka školske godine, kada se očekuje pojačan promet na ovoj prometnici. Dobrovoljno vatrogasno društvo Kumrovec proslavilo je 70 godina postojanja. Svečanosti su se odazvali i Krapinsko-zagorski župan kao i glavni vatrogasni zapovjednik. Tijekom svog djelovanja DVD Kumrovec iz godine u godinu privlači sve veći broj članova, a posebice djece i mladeži. Hrabri, aktivni i požrtvovni, riječi su kojima se mogu opisati članovi Dobrovoljnog vatrogasnog društva Kumrovec, koji ove godine slavi svoj veliki jubilej, 70 godina osnutka. Tom prilikom predsjednik DVD-a Kumrovec Tomislav Štefan prisjetio se rada i razvoja društva od početaka do danas, kao i osnovnih zadaća društva uz zaštitu od prirodnih nepogoda. Gradnja i uređenje društvenih prostorija, nabavka potrebne vatrogasne opreme i vatrogasne sirene, praktične vježbe, te i tada održavanje pučkih zabava radi pribavljanja potrebnih financijskih sredstava bile su osnova našeg zacrtanog plana rada.
Predsjednik DVD-a naglasio je i odličnu suradnju s brojnim drugim vatrogasnim društvima i postrojbama u Hrvatskoj, ali i inozemstvu. Održavamo prijateljske veze i poznanstva s vatrogascima diljem Lijepe naše, ali i susjede nam Slovenije i Srbije. Svečanosti se odazvao i glavni vatrogasni zapovjednik Slavko Tucaković, u čijem je pokroviteljstvu ovo obilježavanje održano. Ponosno istaknuo kako je on i počasni član ovog dobrovoljnog vatrogasnog društva i pohvalio njihov aktivan rad. Tko će prvi, ako ne vatrogasci? Gospodine župane, možete biti ponosni na svoje vatrogasce u Krapinsko-Zagorskoj i ja sam na njih ponosan kao glavni zapovjednik, jer što god je trebalo bilo gdje odraditi, a i danas to odrađuju. Ponos i zahvalu za sav predan rad i pomoć prema svim subjektima općine nije skrivao ni načelnik općine Kumrovec Robert Šplajt, koji je i sam član DVD-a Kumrovec. Mogu samo reći da je ideja i plan iz doma kojeg sad imamo u Kumrovcu veseliti u budućnosti vatrogasce u ovaj dom, jer oni to zaslužuju. Unatoč kraćoj pauzi koju su imali sredinom svog djelovanja, DVD Kumrovec ponovo se okupio. Od tada neprekidno nastavljaju s radom, kao i sve većim brojem članova, među kojima su i budući vatrogasci u posebnim skupinama djece i mladeži. Općina Jakovlje nema dovoljno kapaciteta kako bi u vrtić upisala sve zainteresirane. U tu svrhu uredit će se prostor koji je do sada koristilo kulturno-umjetničko društvo, a uskoro predstoji i izgradnja novog vrtića. Zbog novih regulativa smanjen je dozvoljeni broj djece po grupama koji mogu pohađati vrtić, što stvara problem u Jakovlju. Inspekcija je bila u svim vrtićima i našem dječjem vrtiću Bambi. Uvidom u broj djece u grupama naloženo je vrtiću smanjenje broja djece po grupama. Dogodilo se to da mi smo mogli u prvoj fazi upisati samo 6 djece, a s 1.10. ćemo ih upisati još jednu novu grupu. Jer ćemo evo uskoro početi sa radovima, rekonstrukcija jednog prostora koji je do sad koristio KUD Jakovlje, gdje ćemo stvoriti uvjete da bismo upisali još jednu vrtićku grupu. Ove godine zahtjev za upis djece u vrtić podnijelo je 44 roditelja, mnogo više nego inače. Ne radi se o povećanju rođenih djece. Svake godine mi imamo rođenih oko 45 do 46. Svake godine je bilo zahtjeva za upis oko 20. Ove godine se dogodila takva velika broja, 44, što znači da su se evo roditelji odlučili svoju djecu dati u vrtić od one najranije dobi od jaslica. Problem će riješiti izgradnja novog vrtića. Projektna dokumentacija je pri samom kraju i planiramo se do kraja ovog mjesta javiti na natječaj kako bi osigurali dio bespovratnih sredstava. Evo i krenuli sa izgradnjom jedne potpuno nove zgrade i onda bi na području općine Jakovlje bilo dosta prostora za svu djecu. Kako i pored rekonstrukcije novog prostora ove godine neće biti mjesta za sve zainteresirane, općina Jakovlje osigurala je sredstva za sufinanciranje vrtića i u drugim ustanovama koje nisu na području općine. Danas će na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-Zagorske županije biti djelomice sunčano s promjenjivom naoblakom, a mjestimice moguće malo kiše ili poneki pljusak. Puhaće slab vjetar, poslije podne umjeren sjeverni, a najviša dnevna temperatura bit će od 22 do 25 stupnjeva Celzijevih. Poštovane gledateljice i gledatelji, bilo je ovo sve od podnevnih vijesti. Pratite nas ponovo u 17.30. Do tada, lijepi pozdrav!